Su krali tamo trotinete? Mnogo veći problem ti je u Americi nego na primjer u Italiji. Tebi ukradu biciklu i trotinet u Italiji, ti znaš da je moja lokacija. Ti povedeš jednog policajca, odete tamo, on ima pravo da upadne, da mu kaže, ne znam da li ima pravo, ali radi to. Samo kaže, ja izbaci trotinet ili mu napiše kaznu ili nešto tako uradi i ti vratiš. Nama se desilo u Vašingtonu da ti dođeš do vrata i sad vidiš ono 40 bicikala. Nekomu iza kapija 40 bicikala i ti zvoniš i kažeš, je pa to su bicikli, koji bicikli? Imaš nalog da uđeš, pa kao, pa da, ali mislim to, ne znam o čemu pričaš. Ti dok dobiješ nalog, prvo što ti bicikli ne postoje više dok ti dobiješ nalog, drugo, to je proces naš i onda sad zamisli na dnevnom nivou ti moraš naloge da dobiješ. Tako da je to bio baš veliki problem bio u Vašingtonu, pogotovo u zonama, ajde kažemo malo siromašnim zonama i tako dalje.